sigurnost za Grmoje bi, da je vaša izjava zapravo na neki način kršenje službene tajne, odavanje službene tajne. Gledajte, ajmo malo to sve skupa demistificirati, da ne bismo mi tu slušali neke komentare zaista smiješnih ljudi i nekih političara, pa i mnogih pravnika koji dolaze u emisije različitih televizija i govore svašta o čemu ne znaju ništa. Dakle, prvo, sigurnosno obavještajna agencija je jedna od onih službi u Hrvatskoj koja treba voditi računa o sigurnosti u Hrvatskoj i pojavama eventualno koje bi mogle ugrožavati je ustavni poredak i ta služba radi. Kako ta služba radi, ne tako da dođe i neko nešto šapče pa da nema traga, nego onima koji su adresati njihovih informacija, šalje određene informacije i saznanja i upozorava na potencijalne probleme. Ovo o čemu sam ja govorio, kad je to bilo nedjelju nakon što smo dovršili obnovu crkve Svetoga Marka i ovdje je bila održana prva misa, nakon obnove sam rekao istinu, ne prozivavši nikoga osobe, nego sam upozorio na to da inače jedan potpuno fabriciran prosvjed koji se tiče afričke svinjske kuge provode ljudi koji najčešće niti imaju veze sa svinjogojstvom, niti imaju veze sa onim što je tema, pogotovo u situaciji gdje je Hrvatska država, putem odluka vlade i ministarstva poljoprivrede odlučila i nadoknaditi štetu svinjogojcima kojima su se svinje zarazile, pa su ljudi ubijene, da su bile vitalizirane, nadoknaditi im propuštenu gospodarsku aktivnost u budućnosti, nadoknaditi sa posebnim interventnim mjerama i programima dodatna financijska sredstva, plus im ćemo čak omogućiti da svako od njih u vremenu tradicionalnih običaja i svinjokolje dobije financijska sredstva, da bi sebi kupio svinjske polovice, organizirao preradu mesa kako to ljudi inače rade. Dakle, zaokružili smo potpuno priču, a pritom poštujemo mjere ograničenja, cjepiva i lijeka nema. Dakle, ova situacija gdje ja svaki dan dobijam informacije, danas je recimo bilo 18 ljudi, slušajte me dobro, 18 ljudi je bilo negdje na nekim punktu, 18, 1, 8, dakle to je potpuno marginalna stvar koja djeluje u javnosti kao da smo imali problem s afričkom svinjskom kugom koji je otprilike završio tako da smo potamanili 90% svinjskoga fonda. Što je istina? Eliminirano je i eutanazirano samo 35.000 svinja, a u vrijeme afričke svinjske kuge je zbog novih registracija životinja koje ranije nisu bile registrirane, broj svinja u Hrvatskoj povećan za 150.000. I sad ih imamo 950.000. Imamo 950.000 živih i zdravih svinja, trenutno samo 35.000 ih je, nažalost, ili uginulo ili eutanazirano, a onima kojima se to dogodilo, država je dala ogromnu kompenzaciju. Dakle, stvarno, pravog razloga za prosvjed nije.